Dobar dan, ja sam Mira Treursić. Ja sam Teuta. Ne znam, možemo take one, take two. To čak i nije loše. Da? Kao gdje ću si se bacila. Ćemo napraviti to kao foru tipa. Ja sam Mira. Ja sam Teuta. Ja sam Kate. Ako tražiš mjesto gdje se priča o važnim temama bez filtera, upravo si ga našao. Kao i uvijek, iza kamera je naša Kate, sam je mi Teuta, ja sam Mira, dobrodošao u Tko je pun. I evo jedan komentar na temelju kojeg smo napravili današnju epizodu. Pomoćnici se moraju nositi kako znaju i umiju sa različitim stanjima, te nisu nimalo zaštićeni od agresije, vrijeđanja i napadanja pojedine djece s teškoćama i njihovih roditelja. Teme koje vas se stvarno tiču na mjestu gdje se ne bojimo razmišljati naglas. Današnja tema je radno vrijeme, a podteme su puno ili nepuno radno vrijeme, edukacije, pauza za vrijeme radnog odnosa, ljetno radno vrijeme i teret samog zaposlenja. Pa ostanite s nama. Dakle, pričamo o nepunom radnom vremenu, što znači da pomoćnici u nastavi nemaju 40 sati tjedno radnog vremena, neki čak i imaju, koji su dakle u produljenom boravku, kako se to točno? Produženi boravak ili u posebnom sustavu kao što je osnovna škola Baštarnica, tamo se naziva produženim stručnim postupkom i to su uglavnom ona područja u kojima se djeca više socijaliziraju i radi se na komunikaciji, provode se određene grupne aktivnosti, to je cilj određenih stručnih postupaka u tom periodu gdje nije nužno da je, po meni, ovisno od skupine razreda do razreda koliko je nužno da je pomoćnik tamo, no svakako bilo bi poželjno, ali pod uvjetom da im je plaćeno uredno i da im se vodi pod staž, po meni. Po ovim anketama smo dobili i nekoliko stavki da pomoćnici rade u produljenom boravku do 4 sata, međutim njima se to piše kao puno radno vrijeme, iako bi puno radno vrijeme bilo do 2,5. Dakle, trenutno smo od donošenja pravilnika o pomoćnicima u nastavi i njegove izmjene u kojoj se nešto su se poboljšali uvjeti rada pomoćnicima, dobili smo jednu trenutno laganu zbunjenost, ja bih rekla, što je tipično, opet negativistički, ali tako glavno naše stanje. Znači, trenutno smo u onom prostoru gdje svatko tumači tu neku novu stavku zakona i pravilnika na svoj način i onda imamo jako puno različitih slučajeva koliko koji pomoćnik i gdje radi. Evo recimo, mogu samo govoriti o svojoj školi. Kod nas se ove godine baš po napucima županije, odnosno grada, promijenila satnica i broj sati u ugovoru s pomoćnicima, ali se toga strogo držimo i kao koordinator ne bi nikad dopustila da bilo tko u bilo kojoj školi od vodstva škole krši taj ugovor. Baš znajući koliko je taj posao, pričali smo i u prethodnim emisijama, opterećen teškim okolnostima rada kroz onih prvih sati koji su im po pravilniku i zamišljeni. Tako, u principu pravilnik, ali opet svako može na svoj način primjenjivati. Iako ne bi smio, ali tako se to često ipak vidi u praksi. Zadnji put smo se dotakli i usporedbe sa radnim vremenom odgojno-obrazovnih djelatnika koji imaju puno radno vrijeme, ali ne neposredno radu sa djecom, već tu ulaze dakle i te edukacije, pripreme razgovori s roditeljima i neke slične dodatne aktivnosti. Međutim, evo, pomoćnici imaju također edukaciju
koja se sada provodi ponovo od strane učilišta i recimo ona njima ne ulazi u radno vrijeme. A obavezno je, da to obavezno je. napomenemo, jer bez Obavezno, nje tako je. gube pravo obavljanja te djelatnosti. Ne samo ova edukacija koju si spomenula, koja je obavezna i o kojoj im ovisi potpisivanje ugovora, nego i sve te specifične stručne edukacije koje bi im bile po meni neophodne. To smo spominjali prije da je u nekim sustavima u potpunosti regulirano i smatra se radnom obavezom. I njihovo educiranje nerijetko prati educiranje primjerice nekoga poput moje struke tko im je učitelj u tom razredu ili radi s djecom. Tako da budu svi usklađeni, da svi manje više razumiju, ne moraju na istoj razini, ali da su informirani o onim metodama koje se provode s djetetom i kako ih provoditi. Tako je, bilo bi korisno da imaju, da su dio i samog sustava kao i odgojno-obrazovni djelatnici koji imaju pristup zapravo ciljanim edukativnim sadržajima. Opet s druge strane, recimo, odgojno-obrazovni djelatnici kada se pripremaju za nastavnu cjelinu koju recimo obrađuju, ne znam, nekog održi nastavni sat iz hrvatskog jezika, mora pripremiti sutra da radi glagole, na primjer. Ta priprema same nastave za sutra ulazi u radni odnos, dok recimo pomoćnici često, znači, u principu i sami što istražuju i što traže neke informacije zapravo o samim teškoćama ili pristupima, možda metodama nekim. Dakle, opet to odlazi od njihovog osobnog vremena kada se taj dio pogleda. S tim da bi se to recimo dosta moglo sad već promijeniti na bolje u smislu toga što su sada oni zaposleni dakle do 31. kolovoza, što bi bilo zapravo super da se taj period može iskoristiti u tu svrhu. Kad nema nastave. Da ih, zato što ravnatelji su ti koji odlučuju o tome što pomoćnik u pojedinoj školi ili preko ljetnih razlika djece radi, tako da u principu taj dio bi se sad mogao jako dobro usmjeriti ka tome, samo vidit ćemo što će biti. Evo, apeliramo na ravnatelje da ne zadužuju pomoćnike ljeti za čišćenje prostora škole i premještanje namještaja, što nam sve prenose, nego da iskoriste vrijeme za educiranje svoje radne snage i da to bude priprema za uspjeh u novoj godini. Možda čak i da, dakle, stručni suradnici da daju nekakve možda smjernice gdje što pogledati. Ma i cijela edukacija po meni je period u kojem svi moramo malo upregnuti snage i dati ekstra od sebe da bi to profunkcioniralo. Inače, sve što smo do sad uveli bilo je idealno u zamisli, a onda u praksi se dogodi da i nije tako dobro provedeno. Eto, baš zanimljivo. Kako znati koliko se sati radi, to je bilo jedno zapravo od pitanja koja su se ponavljala po odgovorima pomoćnika. U principu tu sam stekla više dojam da ne prakticiraju svi puni sat kod prijave, potom da ona je dio sa 45 minuta sati, 45 minuta radnog sata, tako da je tu sad ta neka možda još uvijek prepreka da ipak na razini države taj dio bude jednak za sve zaposlene. Da, jer uglavnom, evo u praksi, ako je dijete recimo u periodu adaptacije i tih prvih mjesec dana, recimo po dogovoru roditelja sa školom, ne pohađa kompletnu nastavu, nego je na nastavi prva 2 ili 3 sata, to se s vremenom ima tendenciju naravno produljivati, ali u tom jednom međuperiodu asistenti u školi koliko i dijete. I ravnatelj mu obračunava te sate koje on proboravio s djetetom, a sve ono što mu po ugovoru bi bilo po meni poželjno da se plati i smatra isto tako dijelom radnog vremena i
na neki način i ti razgovori s roditeljima i nama koji smo stručni suradnici i nastavnici ulazi u to radno vrijeme, to bi bilo idealno. Jer onda po tome se onda počnu razlikovati uvelike plaće asistenata, jer se u ugovor stavlja toliko i toliko sati umjesto da se ide ka popunjavanju onog što pravilnik predviđa, ni to nije puno. S njim smo se toga već bili nešto slično i dotaknuli, u smislu ako dijete nije prisutno na nastavi, ako je odsutno zbog bolesti, zbog nekog putovanja ili nečega. Dakle, ravnatelj je taj koji može pomoćniku dodijeliti da taj dan radi sa nekim drugim djetetom u kojem možda treba neka manja asistencija ili mu dati možda i konkretnije upute, što bi svakako bilo poželjno, jer da zna, dakle, sa kojim teškoćama sam pomoćnik zapravo će se susrest taj dan. A onda opet sa treće strane postoji taj dio da pomoćnici dolaze recimo na nastavu i vode nekakve, ajmo reći, bilješke koje će prenijeti roditeljima, jer opet dnevnik je nešto gdje nisu sad kompletna predavanja. Tamo su navedeni ishodi, aktivnosti ukratko, a sam sadržaj lekcije nije moguće bez prisutstva na satu baš detaljno. Tako da sam čak i taj dio se susrela da su pomoćnici znali, dakle, biti na satu, dakle, bez djeteta s kojim rade, zbog njegovog odsustva, dakle, pratiti nastavni proces da bi prenijeli. A tu bi se nadovezala na primjer isto baš jedne divne asistentice koja trenutno pomaže učeniku koji je u srednjoj školi i često smo u kontaktu pa mi prepriča svoje iskustva. Ona redovito u dogovoru s ravnateljem, sa nastavnicima radi upravo to. I to je po meni najbolja opcija, da pomoćnik, ako je recimo riječ o pomoćniku koji je zadužen za samo jednog učenika, takozvani osobni asistent, umjesto da gubi te dane kada je dijete tjedan dana ili 2 tjedna na bolovanju, dogodi se neka iznimna situacija, on pohađa nastavu, odrađuje svoje sate, to mu se računa pod plaću, a istovremeno njemu prenosi to što si rekla. S tim da po meni je to bolja opcija od ove druge. Jer iz moje prakse često bude zbunjujuće drugim učenicima kada pomoćnik koji je bio zaposlen je za jednog učenika, tih recimo da je neki dulji period i onda ga preusmjerimo drugim učenicima. To nije toliko dugotrajno rješenje i onda i ti učenici dogodi se da se zbliže sa asistentom, naviknu se u tom nekom kraćem ili duljem periodu na tu vrstu podrške i onda ga vraćamo onom učeniku kad se vrati primarnom, pa se tu malo dogode često nerijetko i nekakve malo kaotične, rekla bih, situacije. Iako treća opcija je da u duhu inkluzije i ovisno o statusu djeteta uvijek nekako osvještavam pomoćnike, bez obzira koji im je status, jesu li osobni asistent ili pomoćnik u nastavi za više učenika, da se svakako inkluzija diskretnije može provesti ako pomoćnik uspostavi sa svim učenicima u razredu suradnički odnos, a najvažnije sa učiteljem, nastavnikom. I onda mu on dozvoljava to malo slobodnije pristupanje učenicima i priskakanje njemu u pomoć i njima kada zapnu. I na taj način se stvara osjećaj kod djece da je to osoba koja pomaže učitelju u biti, a i samom učeniku s teškoćom je manji osjećaj izdvojenosti i možda osjećaj manje sposobnosti u odnosu na druge, ako taj isti pomoćnik pristupa i drugima, ne samo njemu, i svi ga vole, svi ga... Manje su trn u oku, da tako kažem, i drugim učenicima i samom djetetu. Kratko bi se samo možda trebali referirati, dakle, za pauzu za vrijeme radnog odnosa. Pauza je nešto što inače po ugovoru o radu, po svim zakonima, je li pripada
svakom radniku koji je u radnom odnosu. Tako i te pauze koje često pomoćnici zapravo nemaju za sebe. Znači, recimo, ne znam, odgojitelji često rade, dakle, period koji je... Ja sam kao pomoćnik svojevremeno davno radila kao asistent curici s autizmom. Jedna bi odgojiteljica radila do 1:30, a druga dolazila u to doba i onda bi imale taj period odmora u kojemu i prenose usput jedna drugoj i one aktualne probleme dana ili ciljeve, dok bi ja za to vrijeme bila konstantno uz svoju učenicu, svoje dijete. Dakle, ni u jednom trenutku ne bi netko u dogovoru timskom od odgojitelja predložio da ja odem 5 minuta ili 10 minuta popiti vodu, sjesti negdje i prepustiti njima na brigu kratko, nego bi jednostavno to se podrazumijevalo da ja po cijeli dan zapravo ne sjednem, trčim i radim svoj posao, ali ju ne ispuštam iz vida i ne mogu je nikome drugom prepustiti. Da, tako da to često zapravo... Baš zato što se doslovno tumači pravilnik o pomoćnicima u nastavi gdje stoji da su oni zaduženi glavne i odgovorne osobe za brigu o sigurnosti i svemu ostalom djeteta. Ali tu Zakon o radu nije dovoljno uklopljen po meni dovoljno detaljno u sam pravilnik i nije se iz njega izvuklo što i za druge djelatnosti. Jer znači, nastavnici recimo imaju jednih 5 minuta, znači mali odmor, veliki odmor, tu se ima tih nekih prostora za nekakvu pauzu, što vjerojatno često nije iskorišteno u smislu odmaranja, ali opet s druge strane ali je tu dozvoljeno. I mnogi to koriste jer često u poslovima u kojima nekome predajete satima i pomoćnika koji satima objašnjava djetetu ili za njim prati aktivnost, potrebna je pauza da 10 minuta ne govorite po mogućnosti ništa, jer mislim, to bi bilo idealno, to nije realno. Što kada nema učenika? Kada je dijete odsutno, dakle, često se pomoćnici, dakle, dodijele drugom nekom učeniku koji, dakle, ima neke možda druge teškoće, odnosno zbog čega bi uopće pomoćnik trebao ići raditi s njim, međutim to uglavnom naglašeno opet više puta bilo da je bilo bez dodatnih uputa, kako pristupiti djetetu, što u principu uopće bi trebalo paziti, čemu obratiti pozornost. Zatim imamo stavku djeca koja traže pomoć, a nemaju rješenje. Ali to bi zapravo povezala i s ovim što si rekla, bilo bi dobro da je pomoćnik tu za svu djecu s naglasnom zapravo na dijete koje ima rješenje. U principu rješenje je rješenje koje izdaju institucije kako bi pravdali zapravo potrebu da dijete ima pomoćnika. Tako je, i tim rješenjem se omogućuje pisanje individualiziranih programa i davanje direktnih i jasnih uputa pojedinom nastavniku u smislu određivanja primjerenih ishoda učenja, aktivnosti koje su na nivou djeteta i svega ostalog što prati izvedbu nastave. Ali to za drugog učenika koji traži pomoć, a nema rješenje. Po meni je u redu da postavljam se tako da pomoćnicima dajem takve upute. Dakle, ono što smo malo prije, što se sad spomenula, rekli, da se usmjeri na druge učenike. Međutim, ako neko dijete malo češće traži pomoć, možda tu sad želim se dotaknuti malo onog problema koliko je zapravo učenika s teškoćama u razredu. Jer često vam postoje u razredu prosjeku 1 ili 2 djece ekstra za koje svi pretpostavljamo da u nečemu imaju teškoću, ali je roditelj ili obitelj odlučio
pričekati ili nije još spoznao tu teškoću sam, nije pokrenuo, nije tražio uopće od škole da se pokreće ikakva procjena, a cijelo vrijeme se dijete oslanja na pomoćnika. I tu onda isto tako mislim da svi stručni suradnici to i rade, dakle onda bi trebalo uložiti dodatne napore i više možda se usmjeriti na roditelje tog djeteta, kako pomoćniku je to onda puno veća obaveza nego ono kad mu kažem po svom nahođenju pristupi djeci po potrebi u cilju inkluzije. A ovo je ipak malo teži napor. Poslovi koji nisu u opisu radnog mjesta da se dodjeljuju ljeti, pa evo sam tu baš stavila, dakle radimo sve i svašta dodatno što nije plaćeno, gablec nam nije plaćen, niti imamo pravo na njega, žalosno. Tako da evo, nadamo se da će možda ipak se neki drugi poslovi dodijeliti preko ljeta, mislim da dijete svakako ne dolazi djeca ili preko ljeta, ali definitivno postoje druge solucije koje bi zapravo bile od velike važnosti i pomoćnika. Jedino za koga je po meni od pomoćnika to donekle smisleno je predškolski i vrtićki sustav u kojemu i odgojitelji i djeca, određena skupina djece ostaju cijelo ljeto u vrtiću. I tamo onda pomoćnik... Školci mislim da trebaju imati određenu pauzu prije same škole. Na njih sam, to zapravo se ne odnosi na njih, na one mlađe u tom... Iako često čak i ta pauza jednostavno nije u mogućnosti roditeljima da iskoriste taj dio. Jer ako roditelji rade, pogotovo mislim da se taj dio više čak u Dalmaciji može vidjeti, jer dosta su roditelji vezani za samu sezonu, odnosno ljetnu sezonu. Cijela država je pa tako roditelji većinom. I onda jednostavno taj neki moment da vi ljeti ne možete biti ni na bolovanju, ni na godišnjem, ni kao odgojitelji. Roditelji koji ne mogu biti onda doma kući ili sa djetetom. Teško je pokrenuti cijelu zajednicu ili cijeli, recimo, društvo i populaciju tog grada ili mjesta gdje je problem nastao, da izdvoje svoje vrijeme, da se maknu od svojih svakodnevnih briga i problema i promisle o nekom tko im nije direktno trenutno njima aktualan, što im nije njima aktualan problem. I čini mi se da toga u smislu te društvene empatije i osviještenosti manjka, ali ne bih rekla da našoj možda svijesti i mentalitetu kao narodu toga manjka, nego više zbog stila života i uvjeta rada. Evo zadnje pod teme dana, a to je teret za vrijeme samog radnog vremena. Dakle, odgovornosti se ne vrednuju i ne cijene. Dakle, i započeli smo sa komentarom kako jednostavno nismo zaštićeni. Pomoćnici, dakle, nisu zaštićeni od samog tereta s kojim se susreću. Tu je bila navedena i agresija i vrijeđanje, napadanja pojedine djece s teškoćama, dakle i od same djece s kojima se radi, od druge djece unutar razreda, a i od strane, dakle, roditelja. Što je iznimno onom ko nije to proživio na svojoj koži, možda nezamislivo. Kako sam sve ovo sad izgovorila i na glas. Da, je tako. Potresno je. Ja sam baš jutros i neki dan pratim jedan post na Facebooku objavljen je u mojoj internoj grupi nas edukacijskih rehabilitatora, a vezan je uz izjavu nekako iz medija i prosvjed vezan, čini mi se, uz Ministarstvo socijalne skrbi, ustanovama u kojima djeca sa problemima u ponašanju koja nadilaze uvjete te ustanove, te škole, tog vrtića, bivaju uključena u skupinu ili razred,
čak nadilaze, odnosno izlaze iz okvira naše struke edukacijskih rehabilitatora, ulaze u struku doslovno socijale, dakle socijalnih pedagoga koji se bave problemima u ponašanju i sustav to ne prepoznaje. Ne zapošljava nas kao cjelovit tim kakav je osmišljen i samim osnivanjem fakulteta, dakle logoped, socijalni pedagog, edukacijski rehabilitator, nego je ustanova primorana biti presretna ako ima jednoga od njih troje, pa će socijalni pedagog moći riješiti određene probleme u ponašanju, ali možda neće biti vješt i imati alate za rad s djecom s teškoćama u razvoju iz mog područja, razvojnim, tjelesnim i tako dalje. To je velik problem zbog kojega u tom postu spominju i čak smrtni slučaj djeteta, spominju toliki manjak radne snage da je opasnost od agresivnih ispada i fizičkog stradavanja djelatnika i druge djece nevjerojatno velika. Tu se prozivaju i zdravstveni djelatnici, odnosno zdravstveni sustav koji se u određenim segmentima teškoća, zapravo kod višestrukih teškoća i onih većih, sad izlazim iz redovnog školskog sustava i referiram se baš na taj post koji se tiče posebnih ustanova koje su osmišljene za osobe s višestrukim i većim teškoćama u razvoju. Po meni ih treba u idealnom inkluzivnom sustavu, da se razumijemo, rasformirati i pružiti temeljitu podršku unutar zajednice na malo razvedenijoj razini. Međutim, tako je trenutno stanje i nažalost trenutno roditelj djeteta s toliko velikim teškoćama ni nema izbora, ili će dijete primiti ondje koliko može od stručnih postupaka ili će biti s njim doma cijeli život, što viđamo po manjim gradovima kao što je Zadar dan danas. Obitelji koje su cijeli život njegovale svog sina ili kćer s većim teškoćama i višestrukim doma. I nije nitko od susjeda najčešće imao veze s njima, niti su oni kao obitelj bili prisutni u zajednici. Ovo se odnosi dakle na nas kao struku, a pod time bih htjela vratiti se i na tvoje pitanje vezano uz pomoćnike i reći da je stanje alarmantno ne samo za njih, nego za sve nas skupa u toj priči. Ono što bi evo za promjenu istaknula kao ako se dogodi da je pomoćnika napao učenika, pomoćnik nikada do tad nije čuo ni zapravo što od osobina to dijete ima. Tko je on? Kakve su njegove teškoće? Što te teškoće u budućnosti mogu izazvati? Što će biti s djetetom koji ima problem s komunikacijom, na spektru je, a ulazi u pubertet i javljaju mu se agresivni ispadi uzrokovani naletom tih sad već hormona i spolnih nagona. Sve to je vrlo kompleksna tematika koju bi mogli slobodno razraditi za jedan novi susret i vrlo ozbiljna tematika. O njoj sad mi je drago da se počinje javno pričati, jer nažalost se mora dogoditi nekakav prosvjed ili negdje drugdje nešto mora, da tako kažem, zapeti da bi se problem javno iznio. Do tada se o tome znaju svi pomoćnici, o postojećim uvjetima rada znamo svi mi koji tamo radimo, ali ne prozivamo, ne govorimo naglas kakva je stvarna situacija i naravno da će onda zakon i sustav ostati inertni i neće se ni truditi mijenjati. Evo, dragi naši gledatelji, današnji ugođaj je bio pomalo negativan jer cijela emisija je počiva na jednom od komentara naših pomoćnika o nastavi koji je bio negativan, no ne smijemo zaboraviti i to naš sustav održava i rekla bih
čini sve boljim, da ima i pozitivnih iskustava i takvih komentara smo imali također. Trudimo se i njih nekako uklopiti u razgovor i vjerujem da ćemo u sljedećim temama imati i više pozitivnih primjera za podijeliti, ali neke teme zahtijevaju pozabaviti se onim što nitko od nas lako ne može ni izgovoriti, ni čuti, ali netko to mora reći. Mora se i to zakotrljati. Hvala svim pomoćnicima koji rade tako divan posao i svom razumijevanju i strpljenju kojeg imate. Sad bi samo pročitala bi 3 pozitivna iskustva, 3 pozitivna komentara, pa evo idemo na taj pozitivni dio. Kaže ovako, hvale vrijedan i plemeniti posao, rad s djecom je nagrađujući sam po sebi. Ugodna atmosfera, osjećaj da pomažeš potrebitima. Imamo pravo na hranu, odnosno obrok i ostala prava kao božićnica i regres. Ovo je jedan dobar primjer. S tim da za ovu naknadu za obrok ima i dalje iza toga, tako da evo. I treći, pozitivno je to što ovaj posao volim jer pomažem djeci i to me jako ispunjava. Ne radim vikende, praznike i blagdane. Tako I da to je to isto. pozitivna Tako, to je prilično pozitivna strana, tako da evo, mislim da se više od pola ljudi u Hrvatskoj ne može pohvaliti s tim ranim vremenom. To su neke od prednosti, dobro da ih ima jer teško da bi itko uspijevao baviti se tim. S tim da opet i vikend mora biti izlet, pa dobro, to je sve u sklopu i niz razgovora i poruka i rasprava, sve to vikend nosi, ali to formalno nemamo sva vikend. Zahvaljujemo se i udruzi pomoćnika Republike Hrvatske koja je pomogla u prikupljanju anonimnih komentara pomoćnika. Sljedeći put nas čeka tema ugovor pomoćnika u nastavi. Hvala što ste slušali Tko je pun. Do sljedećeg puta ne bojte se pričati, ne bojte se jednostavno govoriti o svim i pozitivnim i negativnim stvarima. Ostanite svoji. Slobodno nam pišite u komentare i like, share, subscribe. Hvala. Ćao. Dobro.